Da, izvolite. U ime Kluba zastupnika MOST-a tražim stanku od 5 minuta. Sada to ne možemo u ovom času po Poslovniku učiniti, jel? Molim? Uoči glasovanja o sljedećoj točci. Po Poslovniku se ne može usred glasovanja tražiti stanka. Može uoči glasovanja nakon izglasavanja dnevnog reda. Uoči glasovanja, ali mi nismo zapravo ovaj... Tražimo stanku da vidimo zbog čega ovaj put nije na dnevnom redu glasovanje o polugodišnjem izvješću Hrvatske narodne banke i o godišnjem izvješću za 2014. godinu. Dobro, zbog toga odmah vam ja mogu odgovoriti, zbog toga dakle ne moramo tražiti stanku. Dakle, ovaj puta nije to na glasovanju zbog toga što je tijekom rasprave su postojala kontroverzna razmišljenja o tome da li neki su tvrdili da treba prihvatiti ili odbaciti izvješće, a neki su tvrdili u svojim raspravama da treba primiti na znanje samo na izvješće. Upravo zbog toga ćemo, dozvolite, mogu ja govoriti? Upravo zbog toga ćemo to pitanje uputiti Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav da odgovori, da nam da meritorno mišljenje. Prema tome, kad god dobijemo odgovor Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav, onda ćemo naravno to staviti na dnevni red za glasovanje. Izvolite. Samo zanima me prema Poslovniku ko je zatražio mišljenje. Ja mislim da je točka 209. Ja sam zatražio mišljenje. Dobro, samo zanima me. Ja sam zatražio mišljenje, odnosno ću zatražiti mišljenje službeno. Ne, neću. Zašto moram Mi nismo završili glasovanje uopće. Dobro. Gotovo je, nije. A ako ćete ostati rješćemo, ako ne, ne. Onda nema zaključka ni za ovu točku, dobro. Prema tome, ja vas molim da sad provjerimo kvorum, budući da mi se čini da ga nemamo. Da, naravno, kvoruma nemamo, prema tome ne možemo dalje nastaviti sa glasovanjem, niti sa ostatkom točke koje smo imali, a koja je prekinuta zapravo, odmah to želim vrlo jasno reći, o izvješću o provođenju Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina. Nastavak sjednice, ali to očito neke ne zanima, će biti 15. ožujka u 9:30 sati sa točkom Prijedlog proračuna Republike Hrvatske za 2016. godinu. Ja molim da se odbori svi sastanu u ponedjeljak i da u ponedjeljak rasprave proračun, ali i da rasprave zakone koje smo danas uvrstili u dnevni red. Jer ćemo sljedeći tjedan onda u utorak raspravljati o proračunu, a ostale dane prvenstveno o zakonima koji su sad došli iz Vlade i koje smo stavili na dnevni red. Molim također sve pripadnike Domoljubne koalicije da se sada nađemo u dvorani Šokčević na klubu zastupnika.